Veliki broj vjernika u Toliškoj župi sinoć je na misi bdijenja dočekao najradosniji kršćanski blagdan Božić, rođenje Isusa Krista, za koji su se pripremali kroz došašće i mise zornice. Zato i naglašavam tu riječ na došašće koje je trebalo poslužiti svima nama da zaista osjetimo čar samoga Božića, rođenja Kristova, da pripremimo svoje srce, svoju dušu, svoje tijelo, svoju nutrinu da postane jedna zaista slobodna štalica gdje Isus dolazi sa svojom obitelji. Božić je jedna najprije obitelj, ono što i predstavlja nama sveta obitelj, da nam sveta obitelj bude uzor svima nama, jednostavno taj jedan mir, zajedništvo, toplina, pomoć drugima, a ne samo da to činimo za vrijeme Božića i ovih pripravnih dana do Božića, nego da to činimo cijelu godinu. Da smo svi na okupu, da smo svi sretni, da uživamo, da smo svi na jednom mjestu, ako je to moguće, da dijelimo poklone, da pričamo, da smo tu svi na okupu i da uživamo zajedno, da provedemo to vrijeme koje je stvoreno za obitelj i za cijenjenje toga zajedno. Župnik fra Mario Jurić je u svojoj propovjedi naglasio važnost djeteta. Bog dolazi među nas ljude u obliku djeteta, a djetetu se ne mogu postavljati pitanja. Dijete je ono koje sije ljubav među ljudima, koje je jednostavno svoju krhkost, ali toliko opet snagu da ujedini svaku obitelj oko sebe. Želim da bude ti tišina, mir u tvom srcu. To beba od nas želi. Vjerujem da zato Bog Isusa šalje na ovaj svijet svoga sina u obliku bebe, djeteta. Drugo, zato što je to dijete nepokvareno, čisto i zna samo za ljubav. To jest, sam Bog se rađa u našim dušama, našim srcima kao dijete, da nas otkupi, da nam donese tu novu nadu, novu radost, novu sreću u naše sve živote. I to jest bit Božića, da jednostavno počnemo živjeti radost evanđelja. I to je ono što želim svima poručiti, da osjetimo da je život evanđelje, a to je Isus Krist. Ljubimo jedni druge, pružimo ruku pomirenja, pružimo osmijeh iskrene blizine jedni drugima, a onda će Krist obasjati sve kroz naš život, sve naše obitelji. Neka Krist zasja onim istinskim plamenom ljubavi u svakome srcu, zaključio je na kraju Toliški gvardijan i župnik.